Oko Agrokora? Da, ne, nije me iznenadila jer već u prethodnoj iteraciji, dakle u prvom stupnju, kada je donijeta odluka o izuzimanju tog dokaza kao nezakonitog, bilo je potpuno jasno da s obzirom na argumente koje je sud imao, da će se isto dogoditi i na Visokom kaznenom sudu i to je sada i potvrđeno. Naime, takvu grešku, nazovimo je greškom dok se ne dokaže suprotno, jel? Takvu grešku koju je DORH počinio u ovom slučaju zapravo nismo nikada vidjeli. Radi se o jednom od najskupljih, ako ne i najskupljem vještačenju ikada u Republici Hrvatskoj, koje je evo ovako na ovakav slavan način propalo i koje bi moglo imati izuzetno dugoročne, ozbiljne reperkusije, jer ako u potpunosti padne slučaj, takozvani slučaj veliki Agrokor protiv Ivice Todorića, a zapravo sa poništenjem ovog dokaza je vrlo vjerojatno da će se to dogoditi, ono što ostaje kao pitanje je da li će i na koji način arbitražni sud na kojem Todorić vodi spor protiv Republike Hrvatske uzimati sve ove greške i državnog odvjetništva i činjenicu da je postojala grupa Borg, dakle potpuno van institucionalna grupa kojom je direktno upravljao premijer jedne zemlje i koja je izvela čitavo to preuzimanje Agrokora i koja je pritom se naplaćivala iz samog Agrokora. Kako će arbitražni sud u Washingtonu to cijeniti kao dokaze i hoće li i zapravo ocjenjivati na način da ih koristi protiv interesa Republike Hrvatske. Ako se to dogodi, tada možemo u potpunosti sa sigurnošću reći da je Andrej Plenković zajedno sa svim ostalim članovima grupe Borg izravno odgovoran za štetu koju ćemo nažalost možda plaćati u milijardama. Izravno odgovoran. Još kad sam, ovo proljeće kad je dakle bio prvi stupanj odluka, ja sam rekla, dakle slučaj Agrokor, to je povijest HDZ-a u malom. Povijest HDZ-a u malom. Dakle, HDZ je stvorio Todorića, kada im više nije odgovarao, oni su i uništili Todorića, i onda su isto tu kompaniju dali novom Todoriću, Pavlu Vujnovcu, kojeg će isto tako, kad odluče, uništiti ili ga još neko vrijeme držati u milosti. To je način na koji HDZ postupa. To je dakle, povijest Agrokora, povijest je načina upravljanja ovom zemljom od strane HDZ-a. Isto tako sam jasno rekla da tada još, da za situaciju, ako ovaj dokaz ne bude prihvaćen i ako to vještačenje nije zakonito i padne cijeli slučaj Borg, da moraju svi u lancu odgovarati. A prvo, Andrej Plenković, Martina Dalić i svi ostali koji su bili članovi grupe Borg. Sami ste rekli da ovo ako je greška dok se ne dokaže suprotno, možemo li povjerovati da je, dakle, DORH prema svemu što sada znamo bio upućen u cijelu situaciju? Dakle, od toga da su ga upozoravali do toga da je ugovor ustajalo tko će zapravo izvršiti posao, unatoč tome dali su upravo toj tvrtci za koje je bilo jasno da je u sukobu interesa. Je li zaista moguće da je tu netko pogriješio ili se radi o nečem težem, dakle 4 godine uporuka, evo slušali smo nedavno državnu odvjetnicu koja je rekla ako se dokaže, ali mi dalje tvrdimo da je sve zakonito. Mora li ona biti prva koja će u tom lancu odgovarati bez obzira što ona nije sklopila taj ugovor? Dakle, realno ne znamo šta je gore. Da je neko to napravio namjerno, zato da bi pao cijeli slučaj, ili su kapaciteti DORH-a na toj razini da rade ovakvu razinu grešaka i to u trenutku kad to vještačenje plate na način da je to najskuplje vještačenje ikad u Hrvatskoj. Dakle, ne znaš šta je gore. Ali ljudi, to je ono što kontinuirano ponavljamo i nekako ja vidim da to ljudima nije ono, nije toliko kao važno. A važno je. I koštat će nas u milijardama potencijalno. Od dolaska Andreja Plenkovića na vlast imamo liniju urušavanja svih neovisnih institucija. Prvo DORH-a. Dakle, DORH je zaista kapacitetno uništena institucija.
I nekad mislimo da je to neka od sporednih stvari, tako nekad ljudi kažu. Nije sporedna. Jer sve ovo u lancu nemogućnosti reagiranja DORH-a na kriminal, nemogućnosti podastiranja dokaza koji su zakoniti i validni u ovako važnim slučajevima, kasnije može Republiku Hrvatsku koštati u milijardama. I nije sve jedno ko je na čelu DORH-a i nije sve jedno to da namjerno i sustavno Andrej Plenković financijski podkapacitira DORH od kad je na vlasti. Zašto ga podkapacitira? Zato da bi, naravno, imali manje mogućnosti i resursa ganjati kriminal HDZ-a, za koji je HDZ odgovoran. Pazite, podsjetit ću vas, optužnica u slučaju Borg, zbog Borga samog, je bila odbačena ekspresno na DORH. Ekspresno. Kada se tražilo utvrđivanje odgovornosti i premijera i Martina Dalić i tako dalje. Ekspresno je odbačeno. Istovremeno, taj DORH nije sposoban za 1,3 miliona eura dobiti validno vještačenje. Evo, do toga smo došli. I sad znam da će se ponovno postavljati pitanje odgovornosti Hrvoj Šipek, da mora otići i tako dalje, ili da moraju otići i druge osobe iz DORH-a. Mislim, moj stav je sada ovakav. HDZ mora otići na sljedećim izborima. I onda treba graditi institucije doslovno iz početka. Treba ih ojačavati, treba ih financijski i ljudski kapacitirati i treba od njih stvoriti institucije koje mogu provoditi ono kaj im je zakonom propisano. Neće pomoć ni odlazak Zlate Hrvoj Šipek, neće pomoć odlazak jedne osobe, potrebno je imati potpuno drugačiji pristup od strane vlade i sabora prema neovisnim institucijama. I dok toga neće biti, mi ćemo imati ovu situaciju. Dakle, evo, po meni, osoba koja treba otići jest Andrej Plenković i HDZ-ova većina i do tada nećemo imati neovisne institucije. Ko god bio na čelu, ne bio na čelu DORH-a. Što se sad zapravo može očekivati ta optužnica? Može li ona uopće opstati? Sad je to i pravno pitanje. Ili treba, ako će se insistirati na novom vještačenju, to je ponovno novac poreznih obveznika koji će se potrošiti nakon tih više od milijuna? Tako je. Dakle, to je ono što ja govorim. Sve nas to košta. Uništavanje neovisnih institucija nas direktno kao građane košta. I u ovom slučaju sigurno da, morat će se ponoviti vještačenje, to je, dakle, mislim, na tome se temelji cijeli slučaj. Sigurno je da će uzeti neko vrijeme, sigurno je da će ono i koštati. Ali mislim, nevjerojatno je, jer pazite sad, ponovno istim tim ljudima da vode i angažiraju ljude za novo vještačenje, mislim, koliko je povjerenje građana u to da će to biti okej? Kako je nakon ove situacije? Nikako. Tako da mene zapravo još više boje, ja se još više bojim tih reperkusija ovog slučaja, pada dokaza, činjenice da mada je DORH znao, je išao u smjeru da uzima vještačenje od osobe koja nije sudski vještak, koja nije mogla, i od tvrtke koja to nije mogla raditi jer je bila u sukobu interesa. Dakle, kad to neko na arbitraži u Washingtonu pročita i kad pročita sve oko grupe Borg i kad pročita da je DORH ekspresno odbacio i nije provodio istragu u slučaju Borg i eventualnoj umiješanosti premijera u cjelokupni način preuzimanja Agrokora, pa gledajte, kad to neko pročita, kako će ocjenjivati argumente koje će vlada davati protiv Todorića tamo? Šta mislite? Hoće li vjerovati više vladi ili odvjetnicima Todorića, nažalost? Pri čemu, ponavljam, to ne znači da je Todorić nevin u cijeloj toj priči. Ali grozna je činjenica da usprkos tome što vjerojatno nije, mi nemamo institucije koje to mogu i sposobne su to dokazati. I koje su sposobne onda i obraniti Republiku Hrvatsku od odštetnog zahtjeva koji se broji u milijardama eura. A pitajte danas Plenkovića ko će to platiti. Ko će platiti to ako on dobije na arbitraži.